Vjerovali ili ne, ali IT industrija u Hrvatskoj, kao što ovih dana govorimo, jača. S nama je u studiju Vedran Tolić, poduzetnik, inače suvlasnik tvrtke Q. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Mogu reći da nemamo baš često jako dobre primjere poduzetništva u Hrvatskoj. Svi kažu poduzetnička klima nije onakva kakvom bismo opisali da je poželjna za investitore koji dolaze izvana. Vi ste domaće snage. Idemo prvo čuti malo o tvrtki, o tome kakav je recept, zašto. Zašto smo vas uopće zvali? Zato jer ste, dakle, prema odabiru Deloitte-a, treća najbrže rastuća tehnološka tvrtka i to u Srednjoj Europi. Recept, ne postoji jednostavan recept, to je jako puno odricanja, jako puno rada. Mi smo pokrenuli ovu firmu prije 5 godina, dok sam ja još bio student. Moji partneri su već imali inozemnog iskustva i ono što smo mi vidjeli i prepoznali u Hrvatskoj je da je Hrvatska prepuna jako pametnih ljudi i da ono što mi trebamo napraviti je dovući projekte u Hrvatsku kako bi zadržali te ljude u Hrvatskoj. Uh-huh. Tako je zapravo krenula cijela priča s Q-om. Zašto smo mi imali takav rast je jer se druge firme specijaliziraju za jedno usko područje, dok smo mi pokušali za naše klijente biti one stop shop, budući da radimo sa medijskim kućama, dizajnerskim kućama iz cijelog svijeta i oni žele one point of contact, znači jedan kontakt na koji će se oni obratiti, koji će moći za njih napraviti design, development i u biti biti njima potpora u njihovom rastu. Znači, ja kada bih sad došla sa svom poslovnom idejom podizanja, recimo, nekakvog poslovnog subjekta, što od vas sve mogu dobiti na jednom mjestu? Pa, uvijek to kreću sa jednom radionicom u Zagrebu. Znači, mi privlačimo jako puno, kroz ovih 5 godina, rekao bih da smo doveli nekoliko stotina investitora i gospodarstvenika u Zagreb. Također vodili smo ih i po našoj obali, Plitvička jezera i tako dalje. Znači, prezentirali smo im Hrvatsku u nekom drugom svjetlu nego kako se mi vidimo. Da vi dođete s idejom, mi bi vas proveli kroz cijeli proces gdje bi započeli od toga gdje ste vi danas, gdje želite biti u budućnosti. Za vas bi mogli napraviti i specifikacije, i dizajn, i development i kasnije pružati support u cijelom vašem rastu kako bi se vi mogli fokusirati na ono što vi najbolje radite, a mi odrađujemo ovaj dio u back office. To je, meni se čini, ključan problem u Hrvatskoj, što svi očekuju od poduzetnika da radi sve, ali isto tako tu se traži prostor na tom crnom tržištu da u Hrvatskoj svi kao znaju raditi sve, a onda se na kraju gotov proizvod pokaže kao nula. Dakle, ova specifikacija je nužna. Kako su reagirali stranci kada ste, evo, prezentirali svoj rad, dakle, i Hrvatsku, s obzirom da ovu brojku koju ste sad iznijeli, 100 ili više stranaca investitora potencijalnih koje ste doveli u Hrvatsku, zvuči nestvarno u cijeloj ovoj klimi? Pa, stranci jako pozitivno reagiraju kad dođu u Hrvatsku, zato što, vidi, kako sam rekao, zbilja imamo fantastične ljude koje zapravo treba samo okupiti na jednom mjestu i kanalizirati. Mislim da mi imamo puno više potencijala nego što ga iskorištavamo. Uh-huh. Mi smo samo za ovaj advent pozvali 30 naših klijenata, će u ovom adventskom periodu doći u Zagreb, ići će na foliranje. Znači, to su ljudi koji su došli u Zagreb, potrošili neke novce u Zagrebu, dobili perspektivu Hrvatske gdje se mi nalazimo i onda, naravno, kad oni u budućnosti budu razmišljali i o novim projektima, možda u kojima i mi ne možemo pomoći, puno će se prije vratiti hrvatskim firmama. Kada obično dođu poduzetnici ovdje u naš studij, onda se uglavnom žale na sve barijere s kojima se susreću što se tiče administracije koja je pregolema, od silnih doprinosa na davanja, od, dakle, davanja na tvrtku do kojekakvih doprinosa različitim agencijama, zajednicama i slično. Jeste li se vi susreli s tim problemima? Pa to je istina. Mislim da se svi poduzetnici susreću s tim, no naše osobno iskustvo je da smo mi do sada imali sasvim korektan odnos sa svima, tako da nismo imali nikakve prepreke od države. Ono što se u cijeloj Hrvatskoj treba i postepeno se mijenja je ta negativna konotacija poduzetništva i da se potiče poduzetnička klima. I ono što drastično u Hrvatskoj nedostaje, to je kapitala. Mislim da ima više kapitala u Hrvatskoj da bi i ljudi imali bolje plaće i manje bi ljudi odlazilo. Mislim da bi se čak ljudi vratili
Gdje vidite da bi se taj kapital mogao pronaći? Dakle, strani investitori, poslovne banke baš nisu dobar izvor kapitala u smislu kamata koje nude na tržištu, a Hrvatska banka kao takva, osim razvojne HBOR-a, ne postoji, gdje su dosta rigorozni uvjeti za dobiti njihov novac. Dakle, gdje mislite da bi se mogao pronaći kapital? Isključivo na vanjskom tržištu? Mislim da je gotovo isključivo na vanjskim tržištima. Možemo pogledati primjer puno manjih zemalja ili zemalja s kojima se možemo mjeriti, kao što je Irska, u kojoj je došao ogroman kapital iz Amerike jer su spustili poreze i otvorili su ekonomiju. Zato ljudi iz cijele Europe i svijeta dolaze u Irsku. Oni imaju povećanje stanovništva u Irskoj i njihov rast BDP-a je fantastičan. Znači, samo trebamo se ugledati na zemlje s kojima se mi možemo mjeriti i samo krenuti tim putem. A to je prva stvar, je mijenjanje te poduzetničke klime i support države. Sad ste spomenuli odličan primjer. Dakle, Irska je inače zemlja koju svi detektiramo kao središte IT industrije u ovom dijelu Europe. Ali isto tako, u tu istu Irsku, spomenuli ste rast broja stanovništva, otišao velik broj ljudi iz Hrvatske. IT stručnjaka, kako uspijevate, recimo, vi onda sebi za tvrtku zadržati te ljude? Možete li uopće parirati sa uvjetima rada u Irskoj? Ne mislim pritom samo na plaću, nego na to da ti ljudi ipak zaslužuju nekakav osoban razvoj, ulaganje u svoje znanje da bi mogli dalje pratiti sve nove tehnologije koje se pojavljuju na tržištu, sve nove alate. Tako je, to je točno. Jer pogotovo u IT sektoru, hrvatske firme ne konkuriraju jedno drugoj, nego je cijeli svijet je zapravo konkurencija. Jer danas mi s našim klijentima radimo iz Hrvatske, naši klijenti su u 20 zemalja, znači diljem svijeta, od Amerike, Europe, Dubaja i tako dalje. Znači, ono što mi možemo napraviti je dovesti zbilja, pokazati tim firmama da mi imamo kapaciteta, da možemo pružiti tu kvalitetu, brzinu i te projekte donijeti u Hrvatsku. Ima jako puno projekata koje smo radili za renomirane svjetske firme. Neki od njih nisu mogli naći Hrvatsku prije na mapi, a sad su bili u Hrvatskoj na nekoliko workshopa, vidjeli su Zagreb, vidjeli su Dubrovnik, tako da to je ta neka promjena u očima u svijetu i u Hrvatskoj. S obzirom da kao tvrtka rastete, imate li problem sa pronalaskom konkretno radne snage za vas? Mislim da je to problem u svim industrijama. U Hrvatskoj nije to ništa novo. Ono što čime mi možemo parirati je, znači, da i svi naši suradnici, svi naši zaposlenici imaju odlične uvjete za rad, dobro strukturirane projekte, zanimljive projekte koje će koristiti stotine tisuća pa i milijuni ljudi na svijetu, i mislim da je to onaj drive koji pomaže da zadržimo najbolje ljude u Q. Koga biste zapravo detektirali, sad smo spomenuli Irsku, kao nekakvog svog najvećeg konkurenta? Ima li ga u Hrvatskoj ili u Europi i kako se protiv konkurencije boriti osim zdravim novim projektima? Pa nama su konkurencija uglavnom zemlje, ako mi radimo jako puno, na primjer, u Švicarskoj, to su švicarske firme, ali to su i firme u Poljskoj, u Rumunjskoj, u Bugarskoj, znači to su zemlje koje su isto također još uvijek u razvitku, u tranziciji, ali i Indija i Daleki Istok. Ono što mi pokušavamo prezentirati našim klijentima, kako mi imamo zapravo europski mentalitet, Hrvatska je ipak bila dio Austro-Ugarske 900 godina, tako da naš pristup rješavanju problema je drugačiji nego ako oni outsource u Indiju. Druga stvar je naravno kvaliteta. Mi ne pokušavamo parirati cijenom jer to ne možemo. Ne možemo konkurirati sa Indijom, Šrilankom i tako dalje, nego ono što mi možemo je zapravo pristup projektu, individualan pristup svakom klijentu i kvaliteta isporučenog proizvoda. Ono što vas je dovelo do ove titule treće, dakle najbrže rastuće tehnološke tvrtke u Srednjoj Europi, je to što ste partner na projektu Times Expert Traveler, izdavačke kuće News UK, koja je inače vodeća britanska izdavačka kuća. Možete li, evo, za kraj reći kratko o projektu, s obzirom da je stvarno zvučan projekt kada vidimo ko su nositelji uopće projekta? A to je zbilja super primjer, budući da smo mi zaslužni za apsolutno sve osim za ideju. Ideja je došla iz The Timesa, budući da, naravno, tiskanje izdanja novina padaju i oni pronalaze nove načine, nove biznise otvaraju. Ovo je
bila jedna od njihovih ideja. Naši dizajneri su i project manageri bili u Londonu, gdje su klijenta pitchali sa idejom što bi mi napravili. Vratili su se nazad, mi smo sastavili cijeli development team koji je uzbilja u 3 mjeseca uspio isproducirati gotovo nemoguće i klijent je užasno zadovoljen. Ono što smo mi isproducirali je da se napravi osobni, to jest, ajmo reći, custom pristup izradi putovanja i ja, ako sam čovjek koji želi vidjeti fjordove, ali usput želim poslušati neke dobre koncerte u Norveškoj ili u Kanadi, oni će meni točno kreirati po mom ukusu putovanje bilo gdje od Antarktike do Novog Zelanda, tako da. Čestitke na projektu i odmah vjerojatno vama dobra da kako preporuka za dalje. Želim vam puno uspjeha u daljem radu, ovakvih ljudi kao vi sigurno treba u Hrvatskoj. Hvala vam puno. Hvala vam.